i evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Bitcoin se nakon početka tjedna, koje je sa zaranom prema 62K izgledao prilično medvjeđe, ponovno vratio na razine od oko $65.000. I dok bi se na prvi pogled takva izvedba mogla okarakterizirati solidnom, činjenica je da je ona zapravo prilično slaba u odnosu na ostale klase imovine. A mi danas između ostaloga donosimo. S&P 500 ponovno ruši rekorde. Bitcoin zaostaje. Je li kripto na redu za novi skok? Spot BTC ETF-ovi zabilježili odličan tjedan sa $850 milijuna priljeva. Američko gospodarstvo neočekivano izgubilo 23.000 radnih mjesta. Rastu izgledi da Fed neće dizati kamatne stope. Clarity odgođen za 9. mjesec. Republikanci poručuju da će biti među prvim zakonima koji će se naći na dnevnom redu Senata. No šanse da će biti izglasan na Polymarketu pale na svega 17%. Kripto pobjednik tjedna, Cardanova ADA s rastom od 15%. A sa ADom, kao i s cijelim morem drugih kriptovaluta, možete trgovati na Coinbase-u. Registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. I naravno, ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Dakle, s cijenom od oko 65K i tjednim rastom od 3%, BTC jest u pozitivi, no daleko je to od rezultata koje pokazuju tržišta kapitala, ali i plemeniti metali. Jer dok se vodeći kripto, unatoč ovom blagom plusu, kreće uglavnom bočno, S&P 500 nastavlja rušiti rekorde, pri čemu je samo u ovom mjesecu povećao svoju vrijednost za $2 bilijuna. Dakle, za nešto manje no što je kompletna tržišna kapitalizacija kripto sektora. Istovremeno, zlato je skočilo iznad $4.300 na najvišu razinu u 6 tjedana, a srebro je dotaknulo $65, što je najbolja cijena također od kraja 6. mjeseca. No, ako uzmemo da je kolovoz jedan od povijesno najgorih mjeseci za Bitcoin, ovo je zapravo relativno dobar rezultat ako ga ne kompariramo s drugim klasama imovine. Iako znamo da se prije samo nekoliko dana odigralo hakiranje Cold Carda, ali i da američki senat na odmor odlazi bez glasovanja o Clarityu. Naravno, daleko je još do kraja mjeseca, ali kako je krenulo, čini se prije da će ovaj kolovoz biti dosadan, no negativan. Barem ako ne bude nekih značajnijih događaja, bilo s geopolitičke, bilo s makroekonomske strane. Što se ovih potonjih, dakle makro događaja tiče, ovaj je tjedan bio obilježen podacima s tržišta rada u SAD-u, koji su dijelom i zaslužni za rast BTC-a prema $65.000. Naime, u 7. mjesecu američko gospodarstvo neočekivano izgubilo 23.000 radnih mjesta, dok su analitičari očekivali dijametralno suprotno, rast od čak 80.000. Uz to su prethodni podaci za lipanj revidirani naniže sa 57 na samo 20.000 novih radnih mjesta. Paradoksalno, nezaposlenost je istovremeno pala s 4,2 na 4,1%, ali ukupna slika ipak sugerira značajno usporavanje tržišta rada. Postavlja se ovdje pitanje počinje li umjetna inteligencija ostavljati traga na zapošljavanju, pri čemu poslodavci možda zamjenjuju radnike automatizacijom. No, u svakom slučaju, s obzirom na spomenute podatke, tržišta sada očekuju da bi federalne rezerve mogle izbjeći novo povećanje kamatnih stopa u rujnu. Prema FedWatch alatu CME grupe, po prvi puta manje od 50% tržišnih aktera predviđa rast kamata, dok se sve više trgovaca kladi na zadržavanje kamatnih stopa stabilnima u sadašnjem rasponu od 3,5 do 3,75%. I tu ponovno dolazimo do onog zanimljivog efekta da loše ekonomske vijesti pogoduju rizičnoj imovini jer vrše pritisak na Fed da drži kamate što nižima jer svako njihovo povećanje isisava likvidnost i dodatno pogoduje kontrakciji gospodarstva. No, američke monetarne vlasti imaju taj problem što imaju dvije dužnosti. Osim ove da interveniraju kako bi zaposlenost bila što viša, druga je naravno inflacija. A inflacija je jedna vrlo otporna i tvrdoglava biljka, pogotovo kad imaš obustavljen promet kroz jedan od globalno najvažnijih energetskih prolaza, dakle Hormuz. A otkada je Kevin Warsh preuzeo mjesto predsjednika Feda, fokus je bio isključivo na inflaciji, a o zaposlenosti u okviru mandata Feda gotovo se nije raspravljalo.
S ovim podacima o stanju na tržištu rada to se možda počinje mijenjati, no dobar dio članova odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a i dalje je spreman podržati više kamatne stope ako inflacija u SAD-u ne padne. Da podsjetim, ciljana razina Feda je 2%, dok je posljednji PCE indeks, koji je preferirana metrika inflacije američkih monetarnih vlasti, iznosio 3,7%. Dakle, skoro pa duplo. To znači da jedno slabo izvješće o zaposlenosti vjerojatno nije dovoljno da bi Fed potpuno promijenio smjer, pa će sljedeći podaci o inflaciji biti prilično važni za rujansku odluku. Oni dolaze već ovu srijedu u vidu CPI indeksa, odnosno indeksa potrošačkih cijena. A s pozitivne strane moramo se dotaknuti ETF-ova. Uvjetno rečeno, institucionalna potražnja za Bitcoinom ponovno pokazuje znakove života. Spot BTC ETF-ovi su svih 5 trgovinskih dana ovaj tjedan zabilježili priljeve i to prilično značajne. Ukupan plus iznosi više od $850 milijuna. Dakle, potražnja se definitivno ubrzava, no pitanje je li to doista ona željena promjena trenda ili je možda ovakvim rezultatima pridonio slučaj Cold Card, radi kojeg dio investitora preispituje, ali i odbacuje samostalno čuvanje imovine. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i self-custodial wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A došao je kraj i trakavici zvanoj Clarity, ili preciznije njenom prvom dijelu. I bolje, jer svima nam je više dosta Claritya. Nakon svih očekivanja, pregovora i najava, sada je jasno. A američki senat nije glasao o tom krovnom kriptozakonu u SAD-u prije ljetne stanke. No, jučer je stigla vijest da je vođa republikanske većine najavio da će se zakon naći u senatu odmah čim se vrate s odmora, dakle u 9. mjesecu. Nije to ono čemu se kripto zajednica nadala, ali jest barem prvi korak prema tome. Tu treba naglasiti da stavljanje Claritya na dnevni red nikako ne znači da će biti i izglasan u rujnu, jer za usvajanje je potrebno najmanje 60 glasova u Senatu, što znači da republikanci sami nemaju dovoljno glasova i morat će postići kompromis s demokratima. Najveće prepreke tu su i dalje odredbe vezane uz stablecoine, potom one za provedbu zakona protiv ilegalnog financiranja i naravno ono ključno, potencijalni sukob interesa američkog predsjednika zbog njegovih kripto poslovnih avantura. Sve u svemu slijedi vrlo neizvjestan ostatak godine za budućnost Claritya, a pogotovo ako ne dođe do dogovora i propadne glasanje u 9. mjesecu. Jer nakon toga Kongres će biti zauzet pripremama za nadoilazeće međuizbore iliti midterms koji su na rasporedu u 11. mjesecu, a na kojima se odlučuje koja će od dvije strane kontrolirati Senat i zastupnički dom Kongresa. Ako to budu demokrati, kao što sugeriraju ankete,
onda će Clarity biti posljednji na listi prioriteta. S obzirom na sve navedeno, izgledi za usvajanje Claritya do kraja ove godine na Polymarketu su pali na svega 17%. No, iznenađenja su uvijek moguća i taj postotak može naglo skočiti ako primjerice Bijela kuća prihvati revidirane i pooštrene etičke odredbe koje su ispregovarali predstavnici obje stranke i poslali na odobrenje predsjedniku. Taj nacrt navodno između ostaloga nalaže predsjedniku da se povuče i proda udjele u svim svojim kriptopothvatima. Da bi ga se odobrovoljilo, navodno je, prema Bloombergu, predložena porezna olakšica kao dio tog plana dezinvestiranja. Da podsjetim, financijski su izvještaji pokazali da su prvi stanar Bijele kuće i njegova obitelj od kripta prošle godine zaradili više od 1,4 milijarde dolara. 9. je mjesec brzo i vidjet ćemo kako će se cijela priča rasplesti, no prema glavnom investicijskom direktoru Bitwisea, Mattu Hooganu, kriptoindustrija će pronaći put naprijed i to i bez donošenja Claritya. Kako piše na svom blogu, čak i ako Kongres ne uspije donijeti zakon, SEC pod vodstvom Paula Atkinsa mogao bi samostalno donijeti regulatorna pravila koja bi u kratkom roku čak mogla biti povoljnija za kripto od samog zakona. Problem je naravno što bi buduća administracija mogla promijeniti smjer. Ipak, Hoogan dodaje da eventualni budući predsjedavajući SEC-a neće moći preokrenuti dosadašnji napredak kriptovaluta, jer su tradicionalni financijski divovi, BlackRock, Nasdaq, JP Morgan, Visa i mnogi drugi već uključeni u različite aspekte blockchaina i digitalne imovine. U svakom slučaju, duh je vani i više neće u bocu, kaže Hoogan. Zaključno, kripto tržište je na tjednoj razini, većinom u zelenom, predvođeno Bitcoinom koji plovi oko 65k. Tu treba reći da je najveći dobitnik Cardanova ADA koja je u 7 dana skočila 15% na 20 centi. BTC ETF-ovi pokazuju prve znakove oporavka, američko tržište rada čini se slabi, a Fed sukladno tome zaokreće prema nepodizanju kamata sljedeći mjesec. Iako kripto zaostaje za ostalim klasama imovine, ohrabruje činjenica da je ovotjedni blagi plus postignut usprkos hakiranju Cold Carda i odgađanju Claritya za rujan. A sve to daje nade da bi Bitcoin ovaj 8. mjesec, za razliku od većine prethodnih, možda mogao završiti u pozitivi. I bilo bi to sve za danas. S ovim smo sažetkom stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!